A sad ću ja, ako mogu, jednu pjesmu da zapiram za moju curu, buduću ženu Klaudiju Šifer, odmah. Evo, malo ću, evo. Idemo. Klaudi, ti si moja grande amica, Kika, moja dika. Ja te volim, ja te ljubim, ja te želim, uvijek s tobom, tvoj pela, koji te puno voli. Hvala, kis, bi. Ajde, idemo. Sinoć oko 2, napio sam se ja, pa šta, ha, to sam ja, ekipa demoni, puna toči za Split. Pozdrav od agenata iz američke baze. Gdje si? Alo, Si bio u Trstu? samo demoni pula, alo. Bela, samo demoni tu. Alo. Dolari! Da bi ti se koja je sad? Ovako je pjesma, samo pusti me da pjevam, nema ti nema budu. Ajde, tiho, da čujem da, ajde, pjevaj. Evo sad ću pjevati jednu pjesmu za moju prijateljicu Cindy Crawford iz Amerike. Cindy, Amerika, Cindy, dolazim, i ljubav dolazim, spremi se, Cindy, spremi se. Pa imaš disco u San Francisco, Cindy, prijateljica moja, kiss, thank you. Bela, Ej, daj, pjevaj nam nešto, je. koju pjesmu? Koju god tebi da srcu što je sada trenutno. Ajde da pjevam. Ajde, slušam. Sinoć oko 2, napio sam se ja, pa šta, ha, to sam ja, ekipa demoni, pula, toksido, Split, vidiš bajci, pozdrav, toksidi. Svaka čast, ti si jedini kopa ovdje koji vrijediš ovdje u ovoj emisiji, svaka čast. Thank you. Da tebe nema ova emisija ne bi imala smisla uopće. Hvala na komplimentu.